Da, i svaki, tu je bilo trč, trč koji križ, kako je neko znao da je ne mori. Mislim da je zaslužio da ostane normalno, doživotno. A njemu to čovjeku neće ni smetati. On je skladištar koji je naučio biti zatvoreno. Ako je skladištar, jel? Jel to roditeljima, sestrama, majkama, obiteljima, žrtava, sigurno ne znači puno. Jedan dio pravde je zadovoljen. Jedan dio pravde, ali pravice tu nema. Pravice nema za žrtve, za obitelji žrtava, nema pravice. Njima niko nikada neće nadoknaditi njihov gubitak. A šta reći na ovo uhićenje Gorana Hadžića koji potiče odavde? Ovi križevi iza mene dovoljno govore o svemu tome. Ja se nadam samo da će biti dokazane te optužbe za koje se njega proziva, da će on otkriti neke činjenice o svemu tome, odgovoriti na neka pitanja za koja se još uvijek traže odgovori. Isto tako da će stić odslužiti svoju kaznu kako dolikuje. On samo treba ovaj sad doći, biti, do sad nije bio čovjek, nek sad bude čovjek i reći ko je, šta je i kako je došlo do svega toga i ko je još uz njega dežurni kriva za sve ovo što se ovdje desilo.